Namjestite ruke u položaj za meditaciju. Predlažemo vam da stavite svoju aktivnu ruku na pasivnu, znači dešnjaci svoju desnu na lijevu, a ljevaci lijevu na desnu, paralelno s tijelom, i zatim spojite palčeve i uperite ih prema gore. Zatim lagano zatvorite oči. I čim to napravite, postajete svjesni i okoline i senzacija oko sebe. Postajete svjesni i mirisa, zvukova. Ali mi se na njih uopće nećemo obazirati. Nećemo ih čak ni asocirati. Ako čujete neku ptičicu, to nije ptičica, to je samo čiu-čiu. To je jedan veseli zvuk koji nema nikakve veze sa svojim izvorom. Ništa ne moramo raditi po tom pitanju i ništa se od nas ne očekuje. Mi smo tu samo da se malo odmorimo sami od sebe. Promotrite malo svoj dah. Primijetite kako hladni zrak ulazi kroz nos i kako topli zrak izlazi iz njega sa svakim izdahom. I sa svakim udahom nova energija ulazi u nas, a sa svakim izdahom izlazi napetost, stres, tjeskoba, svo crnilo koje nakupimo tijekom dana. Zatim ponovno udah, ulazi svježa energija i sa izdahom izlazi crnilo. Samo ga pustite da ode. Pratite malo svoj dah. I primijetite kako vi tu nemate nikakvog posla. Tijelo diše samo. Nemate se ni oko čega brinuti. Čak i kad potpuno pustite kontrolu, kad se prestanete brinuti, tijelo i dalje funkcionira potpuno neovisno. Srce i dalje kuca, dah i dalje radi, zrak ulazi i izlazi. Sve funkcionira najnormalnije. Nemamo se ništa za brinuti. Slobodno svu kontrolu nad svojim tijelom prepustite prirodnoj inteligenciji tijela i samo se postavite u poziciju radoznalog promatrača koji gleda kako zrak ulazi i izlazi. I sa punim povjerenjem prepušta tijelu sav posao oko disanja. Zatim usmjerite svoj fokus na svoja stopala i samo ih opustite. Nemojte pokušavati. Jednostavno to napravite. Tako je jednostavno. Usmjerite pažnju na stopala i kažete im: opustite se. Zatim ćemo usmjeriti pažnju na naše listove, na potkoljenice i opustit ćemo ih na potpuno jednak način. Pa ćemo usmjeriti pažnju na naše butine, na natkoljenice i opustit ćemo ih. Sada usmjerite pažnju na stražnicu. Osjetite kontakt sa podlogom, sa jastukom na kojem sjedite. Primijetite da je sve u redu, da ste sigurni i stabilni. Jednostavno opustite. Zatim usmjerite pažnju na donji dio leđa i opustite ga. Pa na gornji dio leđa usmjerimo pažnju i opustimo ga.
Sljedeće ćemo opustiti trbušne mišiće. I zatim ćemo usmjeriti pažnju na sve naše unutrašnje organe. Jednostavno ćemo ih opustiti. Dopustite da vam se svi unutrašnji organi pretvore u mlohavu masu, u gustu juhu. Potpuno ih opustite. I onda kad ste već tu, nasmijte se jetrom. Dajte malo veselje u tom prostoru. Samo osjetite lagano zadovoljstvo činjenicom da je sve u redu. To ne traži nikakav napor. Znatiželjno promotrite situaciju i primijetite da je sve u savršenom redu. Zatim ćemo usmjeriti pažnju na prsi i opustit ćemo ih. Sada ćemo se fokusirati na ramena. Promotrite malo svoja ramena. Znatiželjno ih promotrite. Bez ikakve aktivnosti. Probajte ih možda samo možda spustiti pola centimetra niže. Ako ide, super. Ako ne ide, nema veze. Pošaljite malu zahvalnost svojim ramenima koja vas nose kroz dan i jednostavno je opustite. Opustite ramena. Zatim usmjerite pažnju na grlo i na vrat i opustite ga. Zatim opustite donju vilicu. Samo lagano, lagano, lagano primijetite kako su vam zubi prislonjeni jedni od drugima. Samo ih lagano, lagano, lagano priljubite. I kad ste već tu, stavite jezik na gornji dio usne šupljine, na nepce. To će stimulirati vašu spiritualnu žlijezdu, vašu epifizu i usput zatvoriti energetski krug oko glave. Zatim opustite usne. Opustite obraze. Opustite oči. Samo promotrite da li možda oko očiju ima neke napetosti. Da li možda ima neke tenzije u očnim dupljama. Ako ima, nema veze. Samo primijetite. Ali ako možete, probajte još nekako učiniti kapke mrvicu težima nego što jesu. Ako ide, ide. Ako ne, nema veze. Zatim opustite obrve. Pa opustite čelo. Pa opustite tjeme. Zamislite glavu kao jednu jedinstvenu cjelinu. Osvijestite je kao jedinstvenu cjelinu i jednostavno je opustite. Zatim osvijestite glavu i cijeli gornji dio tijela od struka prema gore kao jedinstvenu cjelinu i samo ga opustite. Zatim osvijestite cijelo tijelo kao jedinstvenu cjelinu i samo ga opustite. Ništa ne radimo i nigdje ne idemo. Sve što treba doći, neka dođe. Sve što treba otići, neka ode. Ništa nećemo ni zadržavati, ni kontrolirati, ni prizivati. Ništa ne radimo, ne ulažemo nikakav napor. Ovo je čisto naše prirodno stanje, stanje čiste prisutnosti.
Možete vratiti fokus na dah koji dalje se kreće bez ikakve prisile. Tijelo diše samo. Ništa ne slijedimo, ništa ne zadržavamo. Samo ćemo malo sjest sami unutar sebe, malo se odmoriti unutar sebe. U stanju čiste mirnoće. Misli će naravno dolaziti. Svašta će nam pokušati okupirati pažnju, mi ih samo nećemo slijediti. Ako neka misao dođe, to je ok. Zamislite kao da vam to poručuje nekakav slučajni prolaznik na cesti. Šta biste napravili u tom slučaju? Ništa. Slegnete ramenima, zahvalite se na toj sugestiji koja god već da jest i samo je otpustite. Niti se morate truditi da vam takve misli ne dođu, niti se morate truditi da je nešto posebno brzo otjerate. Samo se ne obazirete. Primijetite da vi niste ta misao. Vi ste promatrač koji je svjestan te misli. Sada malo pogledajte u kakvom ste stanju emocionalno. Jer u tijelu postoji nekakva nervoza. Ili postoji nekakva tjeskoba, neki strah. Možda zadovoljstvo. Možda veselje. Samo radoznalo promotrite. Nemojte se identificirati s tim emocijama. Vi niste ta emocija. Vi ste savršeno u stanju promatrati svoje emocije. Potpuno odvojeni od njih. Samo ih znatiželjno promotrite. Poput nekakvog istraživača koji je evo po prvi puta susreo nešto što još nikad prije nije vidio. Kakva je to senzacija koju imate? Pa ako je to neka nervoza, samo recite sami sebi, kakva zanimljiva senzacija u trbuhu. A gle, malo mi i prstići bride. Vrlo interesantno. Samo sjedite malo unutar sebe. Osvijestite da vi niste svoje tijelo. Tijelo radi samo. Ono vas nosi, ono vas služi. Ali vi niste svoje tijelo. Pošaljite mu malo zahvalnosti na svemu što radi za vas. Ako se već nekako počelo događati u tijelu, nekakva sitna nelagoda, možda vas nešto svrbi, nemojte ništa napraviti po tom pitanju. Samo znatiželjno promotrite. Gle, malo mi trne noga. Vrlo zanimljivo. Kakva zanimljiva senzacija. Kad dođe nekakva emocija, kad se nečeg iznenada sjetite, da biste sad trebali se dignuti negdje otići, samo promotrite to i kažete, ma baš zanimljivo. Vidiš ti kako se odjednom u trbuhu pojavljuju nekakvi leptirići. Jer vi niste ništa od toga. Vi ste čista prisutnost. Čista svijest. Ovo nije putovanje. Nigdje ne idemo. Ništa ne moramo raditi. Samo se vraćamo u naše izvorno stanje. Naše izvorno stanje je prisutnost. Mi nismo naše misli, mi nismo naše emocije, mi nismo ni naše tijelo. Mi sve to imamo i koristimo, ali s obzirom da smo ih u stanju radoznalo promatrati,
nema nikakvog smisla identificirati se s time. Jer inače, tko je taj koji promatra? Potražite malo unutar sebe tu točku čiste mirnoće, koja je svjesna svega i koja samo jest. Ostanite malo s njom. I onda postavite neku namjeru, nešto što biste htjeli da vam se lijepo dogodi u idućih nekoliko dana. Vizualizirajte, zamislite tu situaciju kao da je već gotova. Kao da je to, kao da već slavite što se to povoljno odigralo. Osjetite tu zadovoljstvo, tu zahvalnost. I dopustite da vam ona ispuni cijelo srce. Zatim, ako možete, još samo malo proširite tu zahvalnost da vam ispuni cijeli prsni koš. A sva pluća vibriraju od te zadovoljstva, sreće, veselja, radosti, zahvalnosti na tome što ste bez ikakvog napora uspjeli manifestirati željeni rezultat. Onda još samo malo to proširite i sa tim osjećajem zagrlite cijelo tijelo. I samo se malo odmorite u tom osjećaju. Pustite da vas malo preplavi. Pa onda samo još malkice pojačajte ako ide. Ako ne ide, nema veze, ali ako ide, samo još malkice pojačajte. I onda ga jednostavno kroz vrh glave pustite gore. Pustite ga u svemir. Pustite ga prema nebu. Neka ta namjera ode, neka živi svojim životom. I u danima što slijede, samo znatiželjno promatrajte kako će se to dogoditi bez ikakvog napora. I sada malo protrljajte ruke i umijte se, stavite ruke na oči. I kad ste spremni, lagano otvorite oči. Namaste.